Dobar dan, dragi gledatelji. Slatki vikend s Podravkom danas donosi miris nostalgije u vaše domove. Pripremat ćemo dizani kolač, a nazvala sam ga jednostavno slatki kruh s marelicama. Ovo će biti fini, mekani dizani kolač, zato mi treba maslac. Neću ga otopiti, samo malo omekšati. Dalje mi treba brašno. Najvažniji sastojak za dizani kolač, instant kvasac. Šećer, vanilin šećer, prstohvat soli. Suhe sastojke malo ću promiješati, napraviti malu udubinu u sredini u kojoj ću dodati žumanjke i omekšani maslac. Uz pomoć miksera zamjesit ću glatko tijesto, polako dodajući toplo mlijeko. I za dizani kolač tijesto moramo ostaviti da se diže, pokriveno. Dok se tijesto diže, neću biti besposlena. Za nadjev ću narezati suhe marelice. Narezane marelice stavit ću u zdjelicu, dodati svijetle grožđice. Na redu je muškatni oraščić. Treba mi 1/4 žličice i cimet. I na kraju voćni liker u kojem će se ovi sastojci okupati i namočiti. Tijesto se diglo, pobrašnit ću površinu, stresti tijesto i valjamo. Namazat ću ga džemom od marelica. Na namazano tijesto stavit ću sušene marelice koje, vjerujte mi, fantastično mirišu. I sad ćemo rolati. Prije kolača malo listića badema. 2 žlice. Odlično sam kolač smjestila u kalup, ali ga ne idem još peći. Dizat će se još 20 minuta, nakon čega ću ga za ljepši izgled zarezati po površini i posuti još s malo listića badema. Kolač sam ispekla, ohladila, malo šećera u prahu. Vidi se da volim slatko. 2 za mene, ostalo za goste. I slažete ih kao lepezu. I dragi gledatelji, konačno najdraži mi dio pripreme kolača, degustacija. Vidimo se idući vikend. Dobar tek! Za slatki kruh s marelicama koristila sam 400 g glatkog brašna, prstohvat soli, 1 instant kvasac, 30 g šećera, 1 vanilin šećer, 2 žumanjka, 100 g maslaca i oko 200 ml mlakog mlijeka. A za nadjev 150 g džema marelica, 120 g suhih marelica, 50 g svjetlih grožđica, 2 žlice voćnog likera, 1/4 žličice mljevenog muškatnog oraščića, pola žličice mljevenog cimeta i 40 g badema u listićima.